se bilo? Ljudi, Janga je stradao zbog ovog. Zbog ove tvornice. Zašto da sebe uništimo? Jesu mi koni. Ali nikad nisi bio zaljubljen u mene. Slušaj, to je za njegovo dobro. Nije. Pa šta da ih pustimo koji uvijek? Da nas i dalje gaze. Novi nastavak dramske serije. Došao sam da te odvedem da se predaš. Koja je oduševila gledatelje. Područje bez signala. U ponedjeljak u 21:05 na Prvom.